Danas osjećam veliku čast. Naime, otvorili smo napokon objekat koji je, možemo se složiti svi zajedno, više od 20 godina bio san za naše povrćare i voćare. Naime, danas oni kroz jednu našu sinergiju s njima mogu svoje voće i povrće uskladištiti kod nas u 29 ukupno komora. Radi se o velikom projektu, projektu koji smo dugo najavljivali, kojeg smo od najave do realizacije nekih 5 godina, kada smo započeli sa projektnom dokumentacijom, sa izgradnjom, realizacijom, osiguranjem sredstava za izgradnju ovog velikog projekta. Evo, naravno, danas na danu otvaranja, evo, možemo reći da smo u 5 godina ostvarili jedan od najvećih projekata koji se tiče poljoprivrede, a radi se naravno o regionalnom distribucijskom centru za voće i povrće. Grad Osijek je prepoznao vrijednost ovog strateškog projekta na način da smo sudjelovali u njemu kao partner, tako što smo darovali zemljište Osječko-baranjskoj županiji. Podići vrijednost i dati dodanu vrijednost proizvodu i na neki način osnažiti voćarstvo na području naše županije. Ovaki sustavi, ovaki regionalni distribucijski centri su trebali i ranije biti rađeni, trebalo ih je biti na desetak na području naše županije. Nije nikad kasno, započeli smo ga, napravili smo ga uz veliku pomoć Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva regionalnog razvoja i naravno Vlade Republike Hrvatske, financirano strane Ministarstva poljoprivrede kroz MPO u iznosu od 10 miliona eura, vlastitim sredstvima 4,6 miliona eura je Osječko-baranjska županija izdvojila i financiran sam projekat iz Ministarstva regionalnog razvoja tada u iznosu od 2,6 miliona kuna. Izvanredan projekt koji diže kvalitetu hrvatske poljoprivrede ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, direktno ide na korist proizvođačima voća i povrća, dakle pojednostavljeno ono što do sada nisu mogli, a to je ubrati svoje proizvode i uskladištiti ih u ove hladnjače i onda čekati najpovoljniji, optimalan trenutak za prodaju po najboljoj cijeni. Od sada će moći, to je dio naše poljoprivredne politike, unapređenja i poljoprivredne infrastrukture i kvalitete proizvoda i naravno time i kvalitete hrane. Core business i temeljni posao Osječko-baranjske županije, ne samo Osječko-baranjske županije, nego Slavonije, Baranje i Srijema u cjelini, je poljoprivreda.